igrao pred gospodinom Kočišem u Mađarskoj? Čujte, to je bila samo jedna napetost, jer tad sam prvi put svirao pred jednim tako velikim pijanistom, ali sve se to nakon više puta, dok sam usvirao, sve se to malo ublažilo. Onda je bilo sasvim normalno. I još samo jedno pitanje, Dejane. Da li je tebi ponekad žao dok vježbaš, tvoji vršnjaci trče, igraju se s loptom, igraju košarku, plivaju, danas već neki vjerojatno odlaze u diskače, jel ti žao što ti nemaš vremena za to? Da, to me mnogo ljudi pitalo. Čujte, nije mi žao, ja volim muziku kao što neki drugi vole ići u diskače, nogomet, plivanje, tako da svako voli, ali ja igram nogomet isto sa svojim vršnjacima, tako da stignem jedno i drugo. A u diskaču još nisi bio? Ne. Ja se nadam da ćeš to nadoknaditi. Dejane, hvala ti lijepo. Evo, ja ću još porazgovarati ovdje sa nekim tvojim velikim kolegama. Moramo još nešto reći našim gledaocima o UNICEF-u o večerašnjoj priredbi. Hvala ti lijepo. Aha.